Ja sam Teja, a ovo je Radim po svom podcastu. Ovih dana često nilazim na objave da je lagano. Lagano kreirati digitalni proizvod, izgraditi zajednicu i prodavati ga online to je više nego moguće i često je jednostavno. Postoje jednostavni jasni koraci koji vode prema uspješnom poslovnom modelu poput tog, no nije nužno lagano doći do tog rezultata. Da bi uspješno prodavao neki digitalni program online, to prije svega podrazumijeva da znaš kako kreirati program i kako kreirati sadržaj i kako prodavati online. Samo na Instagramu, kao primjer, to podrazumijeva da imaš znanja o kreiranju vizuala, o psihologiji privlačenja i zadržavanja pažnje, pričanju priča, učinkovitim pozivima na akciju, prodaji i općenito. Nakon više od 700 kreiranih objava na Instagramu, ja dan danas i dalje učim o prodaji na Instagramu. Odlučila sam snimiti ovu epizodu za poduzetnike koji mi se često jave nakon što kreiraju i lansiraju program, no taj program se trenutno ne prodaje. I zbog svih tih priča da bi trebalo biti lagano, jedini zaključak do kojeg mogu doći je da su oni krivi i da je problem u njima. Poruka ove epizode je da problem nije u tebi. I to što se program ne prodaje iz prve ne znači da poduzetništvo nije za tebe. Poduzetništvo nije nužno lagano, no s vremenom postaje lakše. I to je poruka koju želim da zajedno istražimo u sklopu današnje epizoda. Kad se sjetim prvih 18 mjeseci u kojima sam pisala tekstove za blog potpuno besplatno, u kasnim noćnim satima i vikendima, pokušavajući balansirati tada stalni posao i druženja, sa obećanjem da ću svaki tjedan objaviti novi tekst na blogu, to nije bilo lagano. I svaki dan ili svaki drugi dan sam se pitala zašto, zašto ja ovo radim. Kada sam nakon tih 18 mjeseci otvorila obrt i napokon lansirala prvu plaćenu uslugu, to također nije bilo lagano. To je bila nova vrsta izazova. Prije svega nije bilo lagano uopće donijeti tu odluku. A nakon toga sjećam se da sam iz mjeseca u mjesec brinula o prihodima i troškovima. I u tom periodu pojma nisam imala kako itko, kako i jedan poduzetnik dosljedno ostvaruje prihode svaki mjesec. Od kuda? Čak i kad bih imala uspješan mjesec, na početku svakog sljedećeg mi se činilo kao da opet krećem od nula. Da sad ne opisujem redom svaku fazu poduzetništva, a ovo je deveta godina da sam prisutna online, svaka je došla sa svojom vrstom izazova i često je to bila nova vrsta izazova. No činjenica je da sam iz godinama počela rješavati lakše i jednostavnije. S jedne strane, ja imam sve više znanja, iskustva i vještina, a s druge, s rastom biznisa imam i više opcija. Imam više slobode i načina kako riješiti neki izazov kada se dogodi. Tako da, ako ti poduzetništvo trenutno nije lagano, to ne znači nužno da nije za tebe. Meni je osobno trebalo 3 ili 4 godine da osjetim kako napokon otprilike znam što radim. S druge pak strane, još važnija poruka današnje epizode je da ako ti poduzetništvo trenutno nije lagano, to ne znači da nužno nije za tebe. Baš suprotno. I ono što bih htjela podijeliti u nastavku ove epizode je pet razloga zbog kojih poduzetništvo s vremenom postaje sve lakše. Razlog broj jedan koji je logičan, ali ga često zanemarujemo, glasi poduzetništvo s vremenom postaje sve lakše zato što ti postaješ sve bolja u tome što radiš. Jednostavan primjer. Dok mi je nekada za smišljanje, pisanje, kreiranje novog blog posta trebalo otprilike tjedan dana, danas novu podcast epizodu poput ove snimim unutar sat vremena obično večer prije misli pretočim u nekoliko natuknica, složim strukturu, glavnu ideju epizode i sutra ujutro sjednem i snimim epizodu unutar sat vremena. Nakon više od 100 napisanih tekstova za blog i više od 100 snimljenih podcast epizoda, danas znam kako izgleda struktura jednog duljeg formata sadržaja. I već prirodno znam što želim reći u sklopu toga i što stane u jedan takav format. Više ne moram razmišljati o svakom naslovu i svakom pozivu na akciju, zato što imam veliku bazu osobnih primjera, arhivu iz koje u svakom trenutku mogu izvući odgovarajući primjer. Isto vrijedi za pisanje newslettera, za kreiranje Instagram objava i vizuala. Isto vrijedi za pripremu radionica predavanja programa, postoji ona ideja o 10.000 tisuća sati koji su potrebni da bismo postali jako dobri u nečemu i sa ponavljanjem što god da ponavljaš jednostavno postaje brže i lakše zato što ti postaješ sve bolja i sve bolji u tome nedavno me netko pitao u sklopu biznis arene kako uvijek imam pravi odgovor na svako pitanje a u programu je sudjelovalo 50 različitih poduzetnika u 50 različitih niša. I podijelila sam s njima da to nije uvijek bio slučaj. Da je postojao period, a neki moji privatni klijenti iz prvih godina poduzetništva možda znaju i sjećaju se Znala sam na privatnim pozivima, kad bismo počeli brainstormati različite ideje, reći da nisam dobra u brainstormanju u živo i da ću im naknadno poslati neke prijedloge. Volim se sjetiti takvih primjera, kao i primjera da sam podcast epizodu znala snimati po 3, 4, nekad 5 sati, što dugoročno nije održivo, ali sam znala da sada radim najbolje što mogu i da brusim vještinu. I znala sam da to što mi je trenutno teško, s vremenom će postati lakše. I dogodilo se upravo to. Kroz doslovno broj sati ponavljanja sam postajala sve bolje u onome što sam radila. I moj kapacitet je s vremenom rastao. To je možda najvažnije spomenuti u ovoj cijelini da ako ti se trenutno čini nemogućim da radiš sve što rade neki drugi poduzetnici koji su možda duže u tome, to ne znači da to dugoročno nije moguće za tebe. Zato što za nešto za što ti danas treba 3 sata, sutra će ti trebati 10 minuta. I doslovno tvoj kapacitet s vremenom raste. Najbolji dokaz toga je možda upravo prošli mjesec. Dakle, istovremeno sam zatvarala jedan grupni program, Biznis Arenu, sa 50 sudionica. S druge strane, Taman smo otvorili Akademiju Live, ušli smo u drugi mjesec programa u kojem također sudjeluje više od 50 poduzetnika i s treće strane sam lancirala premium program Radim po svom mastermind. Tu su naravno bili privatni klijenti koji su uvijek moj prioritet broj jedan i kada sam nekad davno slušala biznis mentore i izjave poput istovremeno podržavam sto ili koliko poduzetnika, nisam razumjela kako je to moguće. Čak sam bila skeptična prema kvaliteti takve vrste podrške. Danas, nakon što sam to iskusila sama, znam da poimence, znam svaku sudionicu Biznis Arene i svakog sudionika Akademije Live. Znam njihove priče, njihove biznise, njihove izazove na kojima trenutno rade. I to prije godinu dana ne bi bilo moguće, no moj kapacitet je narastao i danas mogu kvalitetno podržati takav broj poduzetnika zato što sam uložila svojih 10.000 sati. I zato ako ti je bilo koji dio poduzetništva trenutno težak, to ne znači da nije za tebe. To samo znači da stječeš vještinu i da ulažeš svojih 10.000 sati. Drugi razlog zašto je poduzetništvo s vremenom sve lakše je zato što u tvoje arhivi postoji sve više gotovih sadržaja i ponuda. Uvijek je potrebno vrijeme da od slučajnog pratitelja netko postane kupac ili klijent. I u početku svaki taj odnos često gradiš ručno i često to radiš na nekoj društvenoj mreži. I zato je važno da dosljedno kreiraš objave na Instagramu jer je to jedini način da si dosljedno u kontaktu sa svojim ljudima, sa potencijalnim klijentima. No kasnije, kada postoji baza kvalitetnih objava na feedu i arhiva podcast epizoda, one počinju graditi odnose umjesto tebe na svaku ovakvu podcast epizodu volim gledati kao na jednu virtualnu verziju mene koja nastavlja prenositi poruku i koja nastavlja graditi odnose i dok ja spavam. Ono što se često zna dogoditi, posebno od kada dosljedno snimam podcast epizode, je da dobijem poruku Teja, poslušala sam sve tvoje epizode i želim raditi s tobom jedan na jedan. Molim te, pošalji mi ponudu iako se nikad ranije nismo dopisivale. Dakle, radi se o podcast epizodama koje sam snimila jednom, a koje nastavljaju prodavati i dok ja spavam, pod navodnicima. Osim kvalitetnog evergreen sadržaja, s vremenom imaš i sve veću bazu kvalitetnih fribija i ulaznih pasivnih ponuda. Svaki put kada kreiram neki webinar, ne kreiram ga samo za one koji sudjeluju u živo kreiram ga i za desetke, stotine ljudi koji će pogledati snimku u sljedećih x godina. I s tom namjerom svjesno kreiram svaki digitalni sadržaj. To doslovno vrijedi za svaki sadržaj koji uložiš vrijeme. Često kažem da je drugo lanciranje iste ponude uvijek lakše od prvog. Zato što postoji niz prodajnih mailova, prodajnih objava koje možeš iskoristiti ponovno. I još vrijednije od toga imaš stvaran feedback. Znaš koje objave su funkcionirale bolje od drugih i možeš staviti veći naglasak na njih. Dakle, svaki program, svaki komad sadržaja, svaka rečenica koju napišeš postaje dugoročno ulaganje. I svaki put kada ulažeš i stvaraš nešto, pitaj se kako će ovo ulaganje nastaviti donositi vrijednost kroz vrijeme treći razlog zašto poduzetništvo s vremenom postaje sve lakše je jednostavan zato što sve više ljudi zna za tebe ako pogledamo jedan klasičan prodajni ljevak po fazama od prvog povezivanja sa potencijalnim kupcima klijentima preko edukacije izgradnje odnosa sve do trenutka u kojem postoje kupci klijenti u početku u prvim mjesecima poduzetništva Većina tvoje zajednice nalazi se u prvom koraku. Dakle, tek su se povezali s tobom i potrebno je određeno vrijeme da kupe. To znači da kada prvi put lanciraš neku ponudu, postoji mali postotak tvoje zajednice koji je spreman kupiti. No s vremenom ne samo da sve više ljudi zna za tebe, nego je sve više onih koji te poznaju, cijene i vole ono što radiš. To znači da u svakom trenutku u tvojoj zajednici postoji netko tko je spreman raditi s tobom i samo je pitanje odgovarajuće ponude. U odnosu na prve godine u poduzetništvu, kada nisam znala hoće li itko kupiti, danas sa sigurnošću znam da bez obzira na to lansiram li freebie, ulaznu ponudu, glavnu ponudu ili premium ponudu, uvijek postoji netko tko je spreman za takvu vrstu i razinu suradnja. Ono na što volim podsjetiti poduzetnike, posebno u tim sporijim počecima, je da svaki put kad se pojave online, netko novi saznaje za njih. Taj netko novi će ili dugoročno postati kupac i klijent, ili će ih preporučiti nekom drugom. I ako svaki dan samo jedna nova osoba sazna za tebe i preporuči te nekom drugom, samo pomnoži o kojim brojkama se radi unutar par mjeseci. Matematika je vrlo jednostavna. Dakle, kroz vrijeme, jedan, sve više ljudi zna za tebe. Dva, ti nudiš sve veći broj ponuda, kvalitetnih ponuda u različitom cjenovnom rangu. To često znači da nudiš i ponude u višem cjenovnom rangu. Ako pomnožimo veći broj potencijalnih kupaca sa većim brojem ponuda, često u višem cjenovnom rangu i prihodi s vremenom rastu. Sa rastom prihoda dolazimo do četvrtog razloga zašto poduzetništvo s vremenom postaje sve lakša. S vremenom poduzetništvo postaje sve lakše zato što više ne radiš sve sam ili sama. Ovdje prvenstveno pričamo o automatizacijama i delegiranju. Na primjer, u počecima je svaka nova prodaja značila dodatnih pet zadataka u mom danu. Dakle, svaki put kad bih prodala pasivni program, morala sam kreirati račun, poslati račun, evidentirati prodaju, ručno omogućiti pristup programu i poslati mail dobrodošlica koliko god sam se tada veselila svakoj prodaji toliko nekad nisam imala kapaciteta za nju dakle iako sam u teoriji nudila pasivne programe i dalje nisam mogla zamisliti scenarij u kojem ja sjedim u kafiću ili sam recimo na odmoru a ta prodaja i svi popratni koraci se događaju sami od sebe sa rastom prihoda smo s jedne strane uložili u niz automatizacija kako bi se dobar dio procesa događao automatski, a sve što se ne događa automatski preuzeli su drugi članovi tima. I to mi odjednom omogućilo da mogu lansirati radionicu za 100 sudionika ili kreirati fizički proizvod. Dakle, odjednom imam veći pozitivan doseg a istovremeno operativno radi manje. To je ona popularna izjava u poduzetništvu da zarađujem više, a radi manje. Ovo je samo objašnjenje kako je to zbilja moguće. I da ne bi bilo zabune, često sam u svakom od tih primjera prvo radila malo više, Dakle, kad god smo uvodili novi proces ili promjenu ili stvarali nešto novo, kratkoročno sam radila više. No, znala sam zašto to radim. I nakon tog kratkoročnog ulaganja, bilo u delegiranje ili uvođenje novog procesa, sam dugoročno oslobodila svoje vrijeme. I zato, ako postoji neki dio poduzetništva koji ti se trenutno čini teškim ili ti je tlaka, a ne želiš razvijati vlastite vještine i u tome postati brža i bolji, uvijek postoji mogućnost da taj dio poduzetništva delegiraš ili automatiziraš. I peti i posljednji razlog, barem u današnjoj epizodi, zašto poduzetništvo s vremenom postaje lakše je zato što tvoj autoritet s vremenom raste. Da bi uspio u poduzetništvu, zapravo trebaš napraviti samo jednu jedinu stvar. Ne odustati. Doslovno, što si duže na tržištu, to je veći broj klijenata s kojima si radila. Veći je broj rezultata i testimonijala. Veći je broj snimljenih podcast epizoda, veći je broj predavanja koja si održala, veći je broj intervjua koje si dala. Tvoje iskustvo je veće, tvoje znanje je veće. Čak i da dugoročno ne razmišljaš previše o pozicioniranju, nego se samo nastavljaš kvalitetno pojavljivati kroz vrijeme, tvoj autoritet neizbježno raste. Kada kažem da je uspjeh u poduzetništvu gotovo neizbježan, zapravo mislim na ovo. Ako pronađeš način da budeš tu i za godinu dana, i za tri godine, i za pet godina, i za deset godina, uspjeh je gotovo neizbježan. Ako se nastaviš pojavljivati i ako nastaviš učiti iz ponavljanja, ne možeš ne postati bolji. To je neizbježno. A kako si sve bolji ili bolja u nečemu, tako i uspjeh raste. Pitanje s kojim vas želim ostaviti na kraju današnje epizode je sljedeće. Kako ovo što radim danas čini moj posao dugoročno lakšim? ovo pitanje meni pomaže razlikovati rad u biznisu i rad na biznisu. Snimila sam jednu epizodu samo o tome, ostavit ćemo link u opisu ispod, a svaki put kad mi je posebno teško ili izazovno, sjetim se zašto to radim. I pitam se kako ovo što danas radim dugoročno čini moj posao lakšim. Dakle, ako ti je poduzetništvo trenutno izazovno, ili se čak pitaš je li uopće za tebe, ovo je glavna poruka današnje epizoda. Istina, poduzetništvo nije uvijek lagano, no s vremenom postaje lakše. I sve što se isplati u biznisu i životu zahtjeva ulaganje. No ako znaš zašto ulažeš svoje vrijeme i resurse, onda se isplati. A ako mene pitaš, uvijek, uvijek se isplati dati priliku sebi. Ako ti ova epizoda bila vrijedna, podijeli to sa mnom na Instagramu gdje ćeš me pronaći pod etteazavacki ili u komentarima ispod ove epizode ako ju gledaš na youtube -u. Također, ako ti radim po svom podcast, donosi vrijednost u izgradnji tvog biznisa, podijeli to s nama na Apple Podcast platformi. Tamo možeš ocijeniti podcast i ostaviti nekoliko riječi, a uskoro vrlo brzo planiramo jedno zabavno podcast darivanje. Do prve sljedeće epizode, a sljedeća će biti vrlo zanimljiva, navijam za vas. Do sljedeće epizode, navijam za tebe.